U usvojenom zaključku se navodi kako Vlada Republike Hrvatske izražava ozbiljnu zabrinutost sadržajem pojedinih akata pravosudnih tijela Bosne i Hercegovine koji se upućuju pravosudnim tijelima Hrvatske u svrhu pružanja pravne pomoći u kaznenim postupcima, kao i neposredno hrvatskim državljanima kao sudionicima u postupcima koji se vode u BiH zbog ratnih zločina i drugih teških povreda humanitarnog prava. U opisu događanja u Bosni i Hercegovini spominju se i napadi hrvatske vojske i određene stvari koje naprosto po našem viđenju nisu točne. One vrijeđaju pravni poredak Republike Hrvatske. Ministarstvu pravosuđa Hrvatske naloženo je da prilikom postupanja po molbama pravosudnih tijela BiH pazi na bitne državne interese Hrvatske, te da, kada to smatra nužnim, odbije postupati po takvim molbama. Nakon 20 godina političke optužnice dopustiti nećemo. Ako je netko za nešto konkretno odgovoran, takvim ljudima se može i u Hrvatskoj suditi, teoretski. Ali političke optužnice više Hrvatska neće primati i na to preventivno upozoravamo, prije svega susjede. Između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske postoji sporazum o pravnoj saradnji i svaka zamoljena država ima pravo da ukoliko procjeni da neka molba ima političku konotaciju da tu molbu odbije. Stav pravnog stručnjaka Gorana Šimića je da nema ništa sporno u formulaciji optužnica. Činjenica je, smatra Šimić, da je Hrvatska u nekim predmetima u kojima je tražena pomoć prepoznala mogućnost da putem učešća svojih oružanih i policijskih struktura bude uvučena u određena procesuiranja. Za uzimanje ovakvog stava Republika Hrvatska je jasno stavila do znanja Bosni i Hercegovini, a supsidijarno i Republici Srbiji, da neće pružiti nikakvu pomoć ukoliko ona prepozna u nekim predmetima bilo kakvu mogućnost ili indiciju da su državljani Republike Hrvatske učestvovali u ratu u Bosni i Hercegovini i Srbiji. Iz tužilaštva BiH danas nisu željeli govoriti o tome koji su to predmeti sporni za Hrvatsku.